pola stoljeća nakon upisivanja više turističke škole, tada stvoreni odnosi ne prestaju. Dokaz tome je i okupljanje polaznika škole iz tih godina. Prva riječ pripala je ovogodišnjem domaćinu. O da, mi smo vam danas jubilarci, 50 godina više turističke škole. O koliko jakim sponama je riječ govori činjenica kako se ova ekipa okupi svake godine. Ovu ekipu nije problem bilo skupiti nikad, jer mi se družimo svake godine i nađemo na nekom drugom mjestu gdje je neko odnekle. Konkretno imamo Ohrid, imamo Mursku Sobotu, imali smo i Novi Sad, imali smo puno toga, a Zagrebčana i okolica Zagreba koliko hoćeš. Evo konkretno moja draga prijateljica koja nas uvijek drži na okupu i ona nam je alfa i omega i ona nam je, za nešto što nas drži stalno svi zajedno. Suprotno očekivanjima, alfa i omega okupljanja opće nije stroga, dapače. Pa prekrasno, ja sam svake godine ih vidim, mi smo stalno u kontaktu, ali ovako na okupu predivno, ja to nikad nisam propustila. Mi smo već 30 puta se skupili od naše upisa, za vrijeme rata smo prekinuli, ali inače se svake godine skupimo. Ja ih sve skupljam i rakovu djecu i eto, svake godine nam je lijepo, predivno. Osim evociranja uspomena i druženja, ovaj susret obilježila je i spoznaja kako je prijateljstvo jače od svih promjena, bilo da je riječ o državama, bilo da su promjene u turizmu. Prijateljstvo i osjećaj pripadnosti krugu ljudi koji su tada, prije 50 godina, vjerovali da je posao u turizmu častan posao, da smo mi poklisari naše domovine, da smo mi vrlo važne osobe i tako dalje, to je ostalo i do danas, iako se puno toga u međuvremenu promijenilo. Kod nas je ostalo. Ljudima koji su tih godina bili pioniri turizma treba reći hvala, jer upravo radi njih danas krajnji jug bilježi odlične rezultate.